iz te škole. Rektore, je li državna matura pomogla profesorima, dakle, kao nekakav test preznanja za fakultet? Apsolutno. Ona je pomogla prije svega srednjoškolskim profesorima. Mislim da ti pritisci da svatko bude odlikaš će svakako popustiti, ili ja mislim da već popuštaju, jer imati sve petice, a ne postići, polučiti odgovarajući rezultat na državnoj maturi ne znači ništa. Dapače, to je zapravo prevara samoga sebe. I to je, dakle, čini mi se ono što olakšava posao srednjoškolskim profesorima. Međutim, to olakšava posao i nama koji nakon završene srednje škole prihvaćamo te učenike. U kojem smislu? Mi smo sve do ove godine tražili da studenti mahom polažu prijemni ispit. Željeli smo zapravo prijemnim ispitom provjeriti te petice. Jer smo bili svjesni da petica iz jedne škole ne donosi jednako znanje kao petica iz neke druge škole. A je li vam pomoglo ovo što je Bolonja ograničila broj izlazaka na ispite? Dakle, da tako kažem, ne može vas više niko kao profesore zafrkavati pa 10 ili 15 puta izlaziti na ispit, a da ne uči i želi zapravo da mu se jednoga dana pokloni ta ocjena zato što je dosadio. Dakle, evo, prije nego odgovorim na to pitanje, dopustite mi kazati još samo rečenicu ili dvije o državnoj maturi. Mi smo ove godine, ne samo naše sveučilište, nego mahom i sva ostala hrvatska sveučilišta, zapravo ukinuli prijamne ispite. Mi u 95% slučajeva prihvaćamo rezultat državne mature kao jedini kriterij za upis na fakultet. Jer tom rezultatu vjerujemo. Jer vjerujemo da će se kandidati poredati prilikom upisa na pojedini studijski program upravo na temelju znanja. A sad mi recite, dakle, ovo o ispitima. A ovo što se tiče samih ispita, to je svakako točno. Dakle, student koji hoće ozbiljno studirati, njega je Bolonja prisilila da se tako i prema svojim obvezama odnosi. Ako znade da zapravo nakon što je 4 puta pokušao polagati neki ispit, više ne može polagati taj ispit, odnosno može još jednom upisati taj studijski program, odnosno taj studijski predmet i još jednom to ponoviti, i ako nije ni tada uspio, za njega je priča na tom studijskom programu završena. Dakle, Bolonja u tom smislu unosi jako puno ozbiljnosti. Znači, otprilike, ili ćete biti student koji ozbiljno studira, ili nećete biti student. Ili tu nećete gubiti vrijeme. Petre, što kažu studenti ovom? Bilo je prigovora, međutim, javnost nije bila baš na vašoj strani. Pa što se tiče tih ispita, ja tu podržam rektora i to mi je ok, zato što mislim da je to nekakav poticaj, odnosno student će u nekom razumnom roku završiti. Mislim, ako iz 4 puta ne možete savladati nešto, onda niste zaista stvarno za studiranje. Da, tako je, slažem se. Međutim, to je po meni jedna od dobrih stvari bolonjskog procesa. Ono što je loše? Ali ono što je loše od bolonjskog procesa je što sad morate, znači, odraditi 3 formalne godine da bi mogli kasnije ići poslije na, znači, još 2 godine, znači to je 5 godina. Međutim, prije su to bile 4 godine, ali je materija ostala ista. Znači sad imamo 5 godina, prije smo imali 4 godine, a u stvari materija je, gradivo je ostalo isto i većina i kolegija. A još jedan problem je ako student u te 3 godine prije ne položi jedan predmet, ostane mu jedan predmet i završni rad, on cijelu godinu, znači dana, mora ići samo taj jedan predmet i završni rad. Znači on, ajmo reći, praktički 2 godine ima viška nego prije. Znači Bolonja je produžila studiranje. Da, produžila je studiranje, mislim da to nije dobro. Dakle, slažem se sa kolegom Bogdanom. Ovako kako se sada događa, uistinu zaključak je neprijeporan, a to je da smo mi Bolonjom produžili studij. Ono što je trajalo nominalno 4, sada nominalno traje 5 godina. A u primjerima koje je spominjao kolega Bogdan, to može onda biti i 5, odnosno 6 ili 7 godina. Međutim, ja na temelju onoga što se sada događa sa Bolonjom ne bih se usudio kazati da je Bolonja propali projekt. Da pače. Tako je. Počekajmo, pokušajmo se svi naučiti. I mi profesori i studenti na to novo. I ja sam uvjeren
nakon nekog vremena da ćemo imati studente koji će nakon završene 3 godine studija otići na tržište rada, potražiti svoje mjesto na tržištu rada, a tek će jedan manji postotak njih nastaviti na 4. i 5. godini ili će se eventualno oni koji su nakon tri godine otišli na tržište vratiti se nakon nekog vremena pa nastaviti eventualno 4. i 5. godinu. Dakle, to je nešto što je recimo Amerika nema Bolonju, a zapravo to radi na ovakav način kako to sada dakle, pokušava. Dakle, ima nade za one koji žele ulagati u svoje znanje i jedan dan će naći i mjesta na tržištu. Znanje je jedino što vam nijedan sistem, nijedna represija, ne može uzeti. Mogu vam uzeti auto, brod, stan, sve vam mogu uzeti, jaketu skinuti s vas, ali znanje vam ne može niko nikad uzeti dok ste god živi. Kako u Hrvatskoj, možete otići u Japan, Ameriku, bilo gdje. Znanje je samo vaše. Dakle, i znanje se sobom nosi. Dakle, bili su to još jedni razgovori, prigovori. Govorili smo evo, o visokom školstvu, o problemima, o korupciji. Nismo ni jednu od tema zatvorili, ali Bože moj, dakle, ima još emisija. Ponovo, dakle, u razgovorima i prigovorima o aktualnim temama. Do gledanja. Zbog. Zbog. Zbog.